Dragi gledatelji, dobar dan. Eto nas ponovno u još jednom izdanju emisije Lokalno. Vjerujem da za sve vas koji još uvijek niste na godišnjem odmoru, treba jedan mali poslijepodnevni odmor, zato smo tu da vas zabavimo s različitim temama, zanimljivim gostima, kao i obično tako će biti i danas. Stoga punih 50 minuta, ostanite s nama. Na samom početku idemo odmah saznati kakvo nas vrijeme čeka, jer to je itekako važno u ovim ljetnim mjesecima. Za početak vrijeme sutra. Biće nam pretežno sunčano, poslije podne uz porast na oblake sa zapada. Vjetar većinom slab, na istoku je umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu će ujutro puhati većinom umjerena bura, zatim sjeverozapadni uz obalu zapadni i jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od 12 do 17, na Jadranu između 16 i 20, a najviša dnevna od 26 do 30 Celzijevih stupnjeva. Što se tiče bioprognoze, biometeorološke prilike bit će za većinu ljudi povoljne. Mnogi će se stoga osjećati dobro, imati primjerenu koncentraciju i biti dobrog raspoloženja. Pred kraj dana, kod vrlo osjetljivih meteoropata i kroničnih bolesnika, može se javiti umor i manjak energije. Preporuča se zaštita od UV zračenja te uzimanje dovoljne tekućine. Što se pak tiče vremena, u iduća tri dana na Jadranu će biti pretežno sunčano, uz slab do umjeren u početku sjeverozapadnjak, a od petka jugozapadnjak. U unutrašnjosti će najviše sunčanog vremena biti u četvrtak, a zatim promjenjiva na oblaka, te mjestimice malo kiše ili pokoj pljusak s grmljavinom, osobito u petak. Temperatura zraka bit će u porastu. Sad kad znamo kako vrijeme nas čeka, pogledajmo i ostale servisne informacije. Thank you.
Već smo nekoliko puta spomenuli u ovoj našoj emisiji, a danas nije zgorega još jednom to spomenuti, da je Virovitica u posljednjih godina doista veliko gradilište, da se puno toga radi, obnavlja, gradi, a ravnateljica razvojne agencije VTA iz Virovitice, gospođa Tihana Harmond, reći će nam što je najnovije vezano uz energetske obnove, budući da je evo nedavno održana početna konferencija vezana upravo uz energetske obnove koje se trenutno događaju u gradu Virovitici. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala lijepa. Evo, puno sam ja toga rekla, a vi ste zapravo puno toga i odradili i radite. O čemu se točno radi? Pa da, evo, prošli tjedan je održana početna konferencija nove grupe projekata energetske obnove. Znači, do sad smo već završili obnovu osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić za nekih tako negdje oko 7 milijuna kuna, mislim da je bio projekt. I obnovili smo sve zgrade vrtića, dječjeg vrtića Cvrčak, znači zgradu 2, 3 i 4. I sad smo krenuli sa novom grupom projekata, jer kad su ti natječaji bili raspisani, mi smo prijavili sve što smo imali isprojektirano i evo, hvala Bogu, sve nam je i odobreno. Tako da sad kreće obnova, znači, najvećeg projekta, ajmo reći, u toj grupi, to je obnova Centra kulture, nekih tako oko 6 milijuna kuna. Zatim obnova zgrade Streljane, područne škole Ivane Brlić-Mažuranić u Milanovcu i 4 društvena doma, znači Podgorje, Korija, Golobrdo i Rezovac. Tako da, evo, u samom natječaju glavni uvjet je bio da se projektira na način da uštede moraju biti po završetku, znači uključujući sve te zahvate, minimalno 50%. Tako da, osim što će i te zgrade biti obnovljene, isto tako će se postići ta ušteda u našim projektima je negdje od 55 do 74%, što je zapravo jako dobro. I sad imamo još nekoliko projekata koji su nam odobreni, ali nismo još krenuli sa početnim konferencijama. To će isto biti uskoro, znači to je dom u Milanovcu, Đurađu i u Rezovačkim Krčevinama. A taj u Krčevinama smo još iz natječaja Ministarstva regionalnog razvoja nadogradili, a sad ćemo ovaj stari dio obnoviti kroz, evo, taj projekt. To su lijepe vijesti za sve naše gledatelje iz ovih okolnih mjesta koje ste upravo spomenuli. Pa da, evo, konačno su krenuli ti natječaji gdje se može nešto iza ta područja. Mi smo još prije nekoliko godina isprojektirali, znači, obnovu svih domova u prigradskim naseljima u sklopu programa ruralnog razvoja. Međutim, kad se natječaj otvorio, mogli smo prijaviti samo jedan ili dva projekta, tako da smo prijavili cestu u Milanovcu. To je sad pri završetku, znači tih nekih 10 milijuna kuna. To nam je isto odobreno i evo, odobren je, hvala Bogu, i vrtić u Đurađu. Na koji način birate prioritete vezane uz obnovu koje kakvih? Pa mi smo još davnih godina napravili popis projekata, znači svih mogućih, znači davno, davno još prije. Znači energetski želimo obnoviti zapravo sve zgrade koje su vezane uz grad. Pa projektirali smo sve na način da se objekti obnovili, da se stave u funkciju i tako. A sad kad se otvorio natječaj baš za energetsku obnovu, onda smo samo uključili još to nekakve elemente kako bi mogli proći na natječaj. Inače, to što sam počela pričati, jer smo davnih godina napravili popis projekata, znači od same ideje do projekta koji su već u visokom stupnju sa dokumentacijom i tako dalje, i mi to pratimo. Znači, mi imamo naš program ukupnog razvoja koji smo isto davnih godina i donijeli na gradskom vijeću, tako da u biti radimo po tome. Imamo nekakvu tu svoju strategiju, ali evo, ovaj program ruralnog razvoja je jako dobar. Mnogi su se pitali za vrtić u Đurađu, zašto nije u gradu, zašto u Đurađu. Pa mislim, zašto i ne bi bio u Đurađu na kraju krajeva. To je isto naše prigradsko naselje. Djeca su, tamo je. Isto ima jako puno djece. Međutim, to su natječaji koji uvjetuju da se projekti rade u područjima do maksimalno 5000 stanovnika. Znači, grad Virovitica tu nije niti prihvatljiv prijavitelj. Međutim, mi smo prijavili onda vrtić u Đurađu. Znači, to je negdje oko 5 milijuna kuna. Evo, neki dan je potpisan ugovor, tako da kreće i to. I tu će ići djeca iz 3 prigradska naselja. To će sigurno olakšati, znači, i njihovim roditeljima, i gradski vrtić će se rasteretiti, pa će sva djeca stati. Tako da, to su lijepi projekti uglavnom.
Nakon što se održi početna konferencija vezana uz energetsku obnovu, onda to i kreće uskoro, izvođači radova su odabrani. Tako je, da, neki ugovori su već potpisani, neki su u postupku, uglavnom dovoljno vremena imamo po ugovoru, tako da to će sve sad pomalo krenuti. Naravno, gledat ćemo da se škola obnovi normalno do početka godine, tako da, a ovo drugo kako bude, ipak su te natječajne procedure, javna nabava, to isto zahtjeva određeno vrijeme, ali evo, najbitnije je da mi završimo sve u roku. A imamo još nekoliko i projekata kojima je dokumentacija gotova, samo čekamo da se raspiše natječaj. Mm-hmm. Trebao je biti u veljači, međutim, s obzirom da su sva sredstva bila potrošena, onda se nije niti raspisivao, ali evo, ako se napravi nekakva realokacija, mi smo spremni. Dakle, spremni ste, rekla, u niskom startu, čekate sa gotovim projektima. Vrlo često vas to pitaju, pa ću ja pitati koliko je potrebno za napisati jedan projekt oko, recimo, neke jednostavnije energetske obnove jednog doma, na primjer. Pa nije to toliko zahtjevno. Mislim da je najviše zahtjevno projektantima. Uh-huh. To je definitivno, pogotovo što se često puta događa da za vrijeme otvorenog natječaja se mijenjaju uvjeti. Onda mi to njima sve vraćamo nazad, onda oni to ponovo sve rade, tako da evo, stvarno je to. Ali nije, evo, od svih projekata, najduže smo naravno pisali dvorac, to je trajalo mjesecima, ali sve ovisi o aktivnostima. Na primjer, u energetskim obnovama tu nema puno tih nekakvih aktivnosti, nekakvih kreativnih stvari, na što smo mi navikli da se o tome sada puno pričati, pa partneri, pa ovo, pa ono. To je onako vrlo, vrlo jednostavno, međutim u nekakvim tim projektima, recimo, ne znam, evo, prekogranični natječaj. Znači, to se stvarno piše jako dugo, em što se surađuje sa stranim zemljama, em što baš mora biti puno, puno aktivnosti koje su prve koje se ocjenjuju. Znači, tu nije bitno ni šta se obnavlja, ni šta se oprema, nego su najbitnije aktivnosti, zapravo ono što ljudi rade i te radionice, sastanci, povezivanje ljudi, suradnja i tako to. E onda to traje puno duže. Kad smo kod energetskih obnova, već imamo obnovljenih zgrada, uh-huh, kojima ste se bavili. Imamo li sad već neke povratne informacije o uštedama istih? Jer to je, vjerujem, pa ovo je tek sad krenulo, vrtić je ovaj mjesec, ova zadnja zgrada je završena, a koliko sam čula, u Brlićima je zapravo jako dobro. Tako da, evo, tek sad na zimu kad to krene, onda će se moći vidjeti. Samo kažem, najbitnije je da se objekti koriste. To je najbitnije i radi tih ušteda, i najbitnije nama da možemo opravdati sredstva koja smo dobili, jel da? Da ne stoje zgrade prazne, tako da to je ono što je najbitnije u cijeloj toj priči. Sa vrtićem je najlakše, jer se on ne zatvara nikad. Koliko će biti još zgrada koje nisu obnovljene sad? Ja mislim da ste ih sve nekako kompletirali. Pa jesmo sve, evo, ako samo idemo po prigradskim naseljima, tu je, mislim da je tu apsolutno sve obuhvaćeno. Imamo još, kažem, projekata što smo davno još isprojektirali, ne znam, i park u Kori, i dom u Taborištu, i u Čemernici, i evo, dom u Jasenašu smo obnovili iz programa Središnjeg državnog ureda za stambeno zbrinjavanje, gdje se moglo prijaviti projekte koji su samo na području posebne državne skrbi. A u Virovitici je to jedino prigradsko naselje Jasenaš, tako da smo imali tu priliku, negdje oko pola milijuna kuna je to koštalo, tako da i to prigradsko naselje ima obnovljeni dom. Ceste polako ćemo dio po dio, recimo ovo u Milanovcu sad što je gotovo 10 milijuna kuna, znači ulica Svetog križa. Natječaj je takav da dok ne pošaljemo zadnji zahtjev za isplatu, ne možemo prijaviti novi projekt na natječaj, ali sad trenutno natječaja ni nema, tako da uglavnom imamo isprojektiranu ulicu Svetog trojstva i sve je obuhvaćeno, tako da uglavnom, evo, nema natječaja da smo ga propustili ili da nismo bili spremni, tako da. U posljednjem razgovoru s gradonačelnikom grada bilo je rečeno da nedostaje izvođača radova. Pa da. Danas svi koji postoje su zapravo zaposleni. Jesu, to je istina, jer nisu u pitanju samo gradski projekti, tu su isto tako i županijski projekti i mi imamo puno projekata i županija ima puno projekata. Javljamo se na iste natječaje, tako da više manje ti radovi kreću u isto vrijeme, tako da je dosta teško. Evo, sjećam se kad smo prvi put
objavili natječaj za izvođača radova na vrtiću, nije se javio nitko. Onda smo morali to ponoviti, onda nam to trebamo gledati da ne probijemo rok ugovora i tako dalje. Zato si uvijek uzimamo puno vremena. Evo i za dvorac smo isto uzeli maksimalno koliko se moglo, to je 3 godine, evo 25.8. ugovor završava. Tako da, evo, proletilo je vrijeme. Bliži se taj 25.8. Nekako sam to pitanje čuvala za kraj, s obzirom da, evo, dvorac je sve ljepši, trava se zatravila. Jesu li nestrpljivi sad već Virovitičani oko ulaska u isti i da se konačno pa krene? Pa ja vjerujem da jesu, ali stvarno je lijepo vidjeti ljude i u parku i tamo oko fontane. Stvarno, evo, kad god da prođem, to je sve puno ljudi i baš je lijepo. Naravno, kad profunkcionira i dvorac i muzej i sve to unutra, da će biti sigurno više ljudi u samome dvorcu. Tako da, evo, najbitnije je to da mi ne probijamo rokove, da ćemo završiti sve onako kako je zaplanirano do 25.8. A onda će se još neko vrijeme samo opremati, vraćati zapravo sve ono što je izneseno iz muzeja prije obnove, tako da, evo, to će profunkcionirati sigurno tamo negdje do 10. mjeseca. Kako ste svečano otvorenje zaplanirali za tu prigodu? Pa nismo još zapravo jako puno to razrađivali, zato što hoćemo i da neke stvari ostane malo iznenađenje, a i zato što s obzirom i na vremenske uvjete i na sve to kako je krenulo, nismo do zadnjeg trena znali hoćemo li završiti na vrijeme ili nećemo. Već smo se pripremili da ćemo morati možda produžiti ugovor, jer hvala Bogu to neće biti tako. Evo, sve se uspjelo završiti, ali bit će to jako lijepo, sve ovo što će biti unutra, mislim da će se mnogi iznenaditi, ali sve to zapravo nije ništa ono na što su ljudi navikli. To će sve biti sa najnovijim tehnologijama, multimedijom, tako da sve to će biti prikazano na jedan potpuno novi, potpuno moderan način. Jer to smo mi zapravo i radi samog natječaja morali tako napraviti, jer je uvjet natječaja bio da se kulturna baština obnavlja samo isključivo u svrhu razvoja turizma. Zato i fontana, zato multimedija, zato razno razne atrakcije koje će privući turiste, jer mi zapravo sad od kraja godine pa idućih nekoliko godina kroz broj posjetitelja i broj turista zapravo pravdamo te novce koje smo dobili. Ponovite malo to gradivo svima onima koji možda prvi put čuju sad za dvorac u Virovitici, jer Virovitičani znaju. Međutim, evo, gleda nas puno gledatelja, jer svi nekako veliki mediji kad se raspišu o našem gradu, odmah se dotaknu dvorca, da je to doista nešto posebno i nešto po čemu će Virovitica biti jako poznata, što do sad nije bio slučaj. Imali smo doista lijepi park, ali niti blizu ovoga što je sad. Pa je, to je tako, jer ono što je kod našeg dvorca zapravo super je njegova sama lokacija. Jako malo gradova, zapravo ja ih stvarno puno ne znam, da imaju u samom centru, u samom srcu grada takav prekrasan dvorac. Ali kažem, ta sredstva koja smo mi dobili od Europske unije, tih 66 miliona kuna, se mora opravdati. Naravno da se mora opravdati i to će se opravdati, kažem, kroz broj posjetitelja i svih tih aktivnosti, svega toga što će se događati u našem dvorcu. Ali, kažem, nijedan taj projekt obnove kulturne baštine ne bi trebao biti sam za sebe. Naravno da ćemo mi povezivati sve to u jednu lijepu priču, znači i kuriju u kapeli i dvorac u Suhopolju i naš dvorac, tako da ćemo sigurno imati šta za ponuditi turistima i posjetiteljima. Što bi rekli iz turističke zajednice, jedna plemička priča. Da, hvala vam puno na gostovanju. Naravno da ćemo biti u dosluhu s vama sa svim novim obnovama i svim aktivnostima kojima se budete bavili. Hvala vam na razgovor. Hvala i vama. A vi, dragi gledatelji, nakon 25. kolovoza u Virovitički dvorac, vjerujem da će vam biti jako lijepo. A sad ponovno na svoje dolaze naši kreativci. Budući da slijedi rubrika Kreativno, moram reći za ovo što danas slijedi, morat ćete imati i malo specifičnog alata. Stoga za početak pogledajte, pa ćete nakon nekog vremena moći raditi i sami. Dakle, rubrika Kreativno. Dobar dan, ja sam Davorin Lokaj, predstavnik sam udruge Kreativna udruga Virovitica. Danas ću vam pokazati kako se prave srca iz drveta balze. Balza se koristi
zato što djeca mogu raditi s njome, nije da se možete našpanjiti, dosti mekano drvo je lijepo za ugradu. Prvo uzmemo šablonu i nacrtamo na komadu. Zatim istotani komad izrežemo na dekupir pili. Nakon što ste ispilili željeni oblik, dolazi lagano brušenje da dotjerate oblik u željenu formu. Nakon brušenja dobili ste lijepu formu koju možete dalje ocrtavati, obojati i napisati zdravitica, bilo što. Iza staviti magnetić ili probušiti rupu pa obisiti kao na retrovizor. I ove godine, kao već 5 godina za redom, dakle već po 6. put u Križnici pored Pitomače, dakle u općini Pitomača, održan je veliki skok u svijetu poznata manifestacija kao Big Jump. Pogledajte kako je bilo. Malim korakom u rijeku Dravu, veliki korak za očuvanje prirode. Ovo je 6. put zaredom kako u prekodravskom naselju Križnica u općini Pitomača mnoštvo građana sudjeluje u velikom skoku, odnosno cijeloj Europi poznatoj manifestaciji Big Jump. Mislim da bi takvi događaja trebalo biti puno više u Hrvatskoj i u svijetu. Pa smatram da zapravo svi trebaju biti osviješteni o očuvanju prirode, jer naravno reke Drave, jer smo ovdje svi, ovaj naš kraj. Za nas je ove godine ovo obilježavanje posebno na još jedan način. Mi smo upravo završili projekt suradnje sa partnerima iz 5 zemalja, znači Austrija, Slovenija, Mađarska, Srbija i Hrvatska, projekt akronima COP MDD. A tijekom realizacije projekta Zaštićena područja uz Muru, Dravu i Dunavu svih 5 zemalja bit će nominirana za pentalateralni rezervat biosfere pod zaštitom UNESCO-a. Možda već sljedeće godine ćemo obilježavati proglašenje prvog pentalateralnog rezervata biosfere u svijetu. Zato smo eto ove godine posebno ponosni. Ponosne skrivaju ni Križničani koji u ovom malom prekodravskom naselju sa samo 120 stanovnika obilježavanjem ovakvih manifestacija vide i svoj put prema boljem životu. Industrijsku konoplju proizvodimo za ulja, razne tjestenine, može se i kruh, peciva razna ispeći od njih, ne, i jako je korisna stvarno. Jer na ovoj manifestaciji bilo je svega, od štandova domaćih proizvođača do eno i gastro ponude ovoga kraja, praćeno zabavom, sportom i uživanjem u netaknutoj prirodi. Od sportskih događanja spomenula bi naš tradicionalni turnir u odbojci na pijesku Lozićev put. Naravno tu je i naša tradicionalna biciklijada Bajsom i žlicom po Podravini. Na biciklijadi je sudjelovalo 100 biciklista iz cijele Hrvatske kojima je odredište bila upravo obala rijeke Drave u Križnici. No uživalo je ovdje i staro i mlado. Stari sportovi poput bacanja kamena preko rijeke, skakanje u vrećama za najmlađe, utrka kanuima, vožnje brodom, kušanje dravske ribe i divljači samo su neke od ponuda za posjetitelje. A mislim da ljude osvještavamo tim samim činom i kad vide ovoga. Kako možemo i mi, vjerujem da tako mogu i ostali ljudi pred malih ekrana kad vide, bar da se osvijeste na taj način. Veliki skok je. Što to znači? Da ljudi budu skakali u vodu.
Skok, odnosno simboličan korak u hladnu Dravu, kulminacija je ovog događaja, a slike diljem svih rijeka i jezera u Europi dokazuju da nismo zaboravili važnost očuvanja prirode. Ipak, budući da je Drava opasna rijeka, važno je ponoviti i lekcije o ponašanju prije samog skoka. Drava je opasna iz nekoliko razloga. Jedan razlog je taj što često sa sobom nosi komade drveta, ne? Znači nekakva debla, grane i tako, ne? A ima i virova. Jasna poruka o važnosti očuvanja naših rijeka je poslana. Uz desetke tisuća ljudi diljem Europe koji su sudjelovali u velikom skoku, slobodno možemo reći, poruka je bila jasna, ali i glasna. Evo, dragi gledatelji, došlo je vrijeme i za mali slatki razgovor u našoj današnjoj emisiji, tako ja to zovem ako ste naši stalni gledatelji razgovore. Uvijek u svakoj emisiji lokalno imamo po dvije vrste razgovora, dakle gosti koji nam govore o lokalnim temama, upravo zato se tako naša emisija i zove. Škola je završila za neke, a još uvijek oko škole možemo puno toga razgovarati s obzirom na to da se preko praznika bavimo nekim drugim problemima vezanim uz školstvo, a vjerujem da će onda ovaj razgovor biti zanimljiv i učenicima koji su sad na zasluženom odmoru i roditeljima koji se uz njih također možda odmaraju, ali svakako nova školska godina treba krenuti, o njoj ćemo malo progovoriti, ali i o godini koja je iza nas. Sa mnom je, ja bih rekla, već sad naša draga prijateljica, jer već smo posjetili njihovu školu, ali nikad još ovako s nama u studiju Plave televizije. To je ravnateljica osnovne škole Eugena Kumičića iz Slatine, gospođa Božica Majhen. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Baš mi je bilo ugodno eto što ste me pozvali i boraviti u vašem studiju. Kad sam rekla da još nije gotovo, jedan jedini razlog mi je bio u glavi, a to je, rekli ste, još punom parom radimo mi u školama, dakle. Ravnatelje i sve ostalo osoblje, mada mnogi naši gledatelji misle da su sad svi na praznicima. Dakle, nije tako, treba sažeti nešto od prošle godine, a u vašoj školi doista se puno radili, vi ste nekako najpoznatija škola što se tiče projekata kojima se bavite. Da, kao što ste rekli, praznici su za učenike. Oni završavaju sa zadnjim danom nastavne godine. To je ove godine bio, dakle, 14. lipanj. Za one najbolje je bilo gotovo. Oni koji još su trebali malo poučiti da isprave svoje ocjene, također su morali dolaziti u školu na dopunsku nastavu. Dobro, i to smo riješili. Nakon toga brojne sjednice učiteljskog vijeća gdje se analizira prethodna godina, dakle, koja je sad završetku. Isto tako prave se neke ideje i planovi za narednu školsku godinu. Tako da mi u biti do odlaska na godišnji odmor što se tiče učitelja, oni su ove godine od 9.7. na godišnjem odmoru, dok ne počne njihov godišnji, već smo si nekako složili, stavili okvir na papir kako bi nam trebala izgledati nova školska godina. Jer kad se vratimo sa godišnjeg, to će biti negdje oko 28. Onda već mi krećemo sa punom parom, sa organizacijom nove školske godine i slažemo svoj godišnji plan i program i slažemo svoj školski kurikulum u kojem se nalaze sve one teme koje, to što ste vi rekli da smo specifična škola po projektima, dakle slažemo one teme koje, po kojima se škole razlikuju jedna od drugih. Školski predmetni kurikulumi su definirani na nacionalnoj bazi i dakle oni se moraju provoditi u svim školama jednako. Ali školski kurikulumi daju mogućnost školama da definiraju svoju školu po nekakvim svojim potrebama i željama. I u tom školskom kurikulumu u biti dolazi do izražaja inovativnost, kreativnost, motiviranost, zainteresiranost školskog osoblja. Prije svega tu je ravnatelj koji mora nekako biti lider, vođa i mora imati nekakvu svoju viziju, znati gdje želi da njegova škola ide, isto tako i tim putem voditi i svoje ljude. Dakle, u tom školskom kurikulumu mi definiramo i školske projekte, i državne projekte, i međunarodne projekte. To vam je kao nekakav strateški plan.
To je naš školski kurikulum. U njemu su izvannastavne aktivnosti, terenska nastava, dakle sve ono što nije definirano kroz predmetne kurikulume u školi, školskih predmeta. Sve to radimo i zato nam naravno treba vremena. I onda želimo jedan dio toga napraviti evo sad, prije nego što odemo na godišnje odmore, a onda kad krenemo, onda to definiramo i onda to onako ima svoj smisao i bude kvalitetno. Evo, nije vezano uz temu niti uz osnovno školstvo, ali ne mogu vas ne pitati kakvi su vaši komentari vezani uz prolaznost, odnosno neprolaznost učenika na državnoj maturi, pogotovo iz matematike i hrvatskog jezika. Da, pa evo, slušam reportažu, gledam, doduše, ja imam odraslu djecu koja su sve to već prošla, tako da ona kažem, joj, hvala Bogu, ali naravno ne mogu, a ne prokomentirati sama za sebe, pa evo već kad ste me i vi pitali. Ja mislim da to ima veze sa neujednačenim kriterijem ocjenjivanja i vrednovanja učenika, pa kako u osnovnoj, i onda se to dalje nastavlja u srednjoj školi. Jer do sad nije bilo uopće definirano u predmetnim kurikuluma i kriteriji vrednovanja. I onda kriteriji vrednovanja su vam se donosili, zavisi kako se ko organizirao. Da li je to bilo na nekakvim županijskim stručnim vijećima gdje su se okupljali nastavnici istog predmeta. Da li je to bilo na nivou škole gdje imamo mi školske aktive pa su se učitelji okupljali i tu su si definirali, ili svaki učitelj za sebe definirao kriterije vrednovanja. To nije dobro. To znači, i sad razgovarali smo prije emisije, pa ste rekli, učenik je imao 5 iz matematike, nije prošao matematiku na državnoj maturi. Pa upravo je to razlog. Dakle, kriteriji nisu jedinstveni. I onda u nekoj školi je petica petica, a u drugoj školi ta ista petica je trojka u odnosu na ovu školu. I onda vam, ima i toga da je pritisak roditelja na učitelje, nisu svjesni toga da u biti na taj način ne čini dobro svojoj djeci. Nije važna petica, važno je znanje, jer djeca ne bi trebala učiti za ocjenu nego za znanje. Ja se nadam da ćemo se mi kroz ovu reformu koja nas očekuje od iduće školske godine u svim školama malo osvijestiti i da ćemo svi na neki način posložiti u svojim glavama kako učitelji, tako roditelji, pa onda i djeca. Djeca najlakše se prilagode promjenama. Za njih nije problem, ali za odrasle ljude koji godinama rade na jedan način i godinama propagiraju jednu paradigmu, jako je teško to sad vratiti na nešto drugo, ali mislim da će to ova reforma donijeti. Evo, samim time što moram reći da ovi novi kurikulumi koji su sad donešeni i s kojima se kreće od nove školske godine u osnovnoj školi u 1., 5. i 7. razredu iz biologije, kemije i fizike i u srednjim školama, ne znam točno sad, ne bih se htjela baš referirati na srednje škole, ali u općim predmetima. Dakle, u tim kurikulumima na nacionalnoj bazi konačno su definirani kriteriji i sad vrednovanja. To znači da ćemo svi imati iste kriterije po kojima ćemo vrednovati naše učenike i onda neće biti tolike razlike između škola i škola. Tako da ja mislim da je to, naše su škole kvalitetne, imamo kvalitetne i učitelje. Mislim, ja mogu to, puno sam ljudi sad upoznala i kroz ovaj program, eksperimentalni program škole za život, puno ravnatelja, jer je grupa od 74 ravnatelja koji su se dosta družili, pa eto jedna grupa od 14 ravnatelja koji smo izabrani u radnu skupinu za pomoć ostalim ravnateljima koji ulaze u frontalno provođenje reforme. Čujem šta ljudi pričaju, kako razgovaraju, jako se trude, poglavito, evo znam, u našoj županiji stvarno imamo kvalitetne škole i kvalitetne učitelje, ali evo to treba biti definirano. Dakle, evo, da imamo... sad malo objasnite gledateljima, cijelo vrijeme se priča o toj kurikularnoj reformi. Dobre.
Dakle, vi ste prošli eksperimentalni mm-hmm. dio, sami ste spomenuli da ste, ja bih rekla, to u vrhu piramide što da, se tiče da. Onoga što vi već sada znate. Mm-hmm. Znate prednosti i mane svega ovoga što da. Kreće sad u sve da, škole. Da, da, da. I točno me zanima, vidim da ste vi optimist, vi ste doista svoj kadar u školi mm-hmm. Eugena Kumičića u Slatini pripremili, čini mi se da su svi dosta motivirani, ali čini mi se da će to biti jedan od velikih problema zapravo doći na nešto novo, ako smo 20 godina radili onako po nekakvim ustaljenim svojim pravilima i kriterijima, krenuti sad u neki eksperiment, odnosno vi ste bili u eksperimentu, a sad zapravo tako možemo reći. Što će biti najteže? Pa ovo što sam vam upravo rekla, malo da mi u svojim glavama to sve posložimo i da kažemo da, promjene nam trebaju, da. Jednostavno ne smijemo našu djecu ostaviti za nekakve željezne zavese, moramo kod njih razvijati određene kompetencije koje se već sad traže ne samo na svjetskim tržištima rada, nego i u Hrvatskoj. I u Hrvatskoj već sad poslodavci, poglavito iz nekakvog spektra informatičkih zanimanja, ne mogu naći mlade ljude koji imaju kompetencije koje njima u poslu treba. Iz tog razloga svjesni smo toga svi da promjene paradigme učenja i poučavanja u našim školama mora biti. Znate, uvijek ono najteže, nismo pripremljeni. Nismo dovoljno educirani, nemamo dovoljno informacija, nemamo, a kad ćemo biti pripremljeni? Kad je to da mi kažemo, e sad možemo krenuti u reformu? Htjela bi se samo osvrnuti malo, jedna digresija, jedna skupina ravnatelja, mi koji činimo radnu skupinu, bili smo u Škotskoj na studijskom putovanju u organizaciji ministarstva i išli smo vidjeti kako oni provode svoju mm-hmm. reformu, jer jedan dio elemenata smo i mi preuzeli u svoje. Mm-hmm. Znate kako su oni krenuli? Oni su već 13 godina provode drugačiji način učenja, poučavanja, da ne kažem reformu, još uvijek se to mijenja, još uvijek oni usklađuju sve to. Ne može se to sad reći, e mi smo sad krenuli i to je to. Promjena će tijekom cijele te provedbe biti. Oni su završili u 7. mjesecu školsku godinu sa starim kurikulumima, na stari način rada, na stari način tradicionalni način poučavanja i učenja. I od iduće školske godine, bez ikakvih priprema, bez ikakvih edukacija, bez ikakvih informacija o tome da se cjelokupni njihov kurikulum promijenio, oni su krenuli. Dakle, i krenuli smo. Naravno da je bilo otpora, naravno da je bilo i problema, ali sve se to, ako ljudi žele, rješava. Tako da ja mislim da i kod nas je to najveći problem što mi, mislim, i trenutak za promjene u biti ne dolazi. Mi ga sami stvaramo. Mm-hmm. Mi ga sami stvaramo, on nikad neće doći. Što je onda ključna promjena? To smo već naglašavali, pogotovo evo kad smo posjetili mm-hmm. vašu školu kamerom. Mm-hmm. Zapravo će u fokusu biti učenik. Tako. I gradivo koje mora završiti, odnosno usvojiti tijekom jednog nastavnog sata ili više njih, na način koji se njemu, ja bih to rekla, najviše sviđa, odnosno koji mu najviše odgovara. Jesam li ja to dobro polovila takav pa, način poučavanja? Da, uglavnom, to da je dijete u središtu, dakle učenik je u središtu i u središtu je ishod koji taj učenik mora realizirati. Uh-huh. Dakle, rekla sam vam ono u početku da svaki nastavni predmet ima svoje kriterije vrednovanja i dalje će ocjene biti od 1 do 5, recimo od 2 do 5. I dalje će učitelji poučavati, a učenici će učiti, ali je to sad prilagođeno više prije svega djeci i ishodima koje te djeca moraju realizirati, ne toliko sadržaju. Uvijek smo ono imali sadržaje koji su bili u fokusu i učitelji su kad su planirali svoj nastavni sat, svoj godišnji izvedbeni kurikulum, oni su se bavili sadržajima i bitno je bilo da se sadržaj realizira. Uopće nije bilo bitno to da li će to dijete, taj učenik usvojiti taj sadržaj i realizirati taj ishod, nego samo ono
joj, moram realizirati taj sadržaj, ako mi dođe savjetnik, ako mi broj sati koji sam upisao u dnevniku ne odgovara sa brojem sata koji sam zaplanirao u svom izvedbenom planu i programu za tu školsku godinu, on će mi to prigovoriti. Dakle, uopće nije niko pitao, a djeca? Jesu oni usvojili to uopće gradivo? Jesu oni usvojili uopće taj ishod koji je za njih planiran? To nije bilo važno. I u smislu vrednovanje, jako se mijenja i vrednovanje, to bih vam htjela spomenuti da čuju naši gledatelji, mislim da je u vrednovanju ključ. Jer prije, u prošlom načinu poučavanja i učenja, djeca su odradila, učitelj je izrealizirao neke sadržaje, svoj nastavni sat. Učenici su to ili naučili ili ne učili, ili nisu naučili. Imali smo sat provjere. Na satu provjere je učitelj, ne znam, propitivao djecu da vide koliko su naučili. To su se uglavnom javljala djeca koja znaju. Ono, dignu ruku, 2-3 djeteta su naučila, ok, znaju. I idemo pismeni ispit ili usmeno ispitivanje. I na pismenom ispitu 50% učenika dobije negativnu ocjenu. I šta sad? Ko je kriv? Da, i to je to. I dalje više nema, mi nemamo više vremena, jer učitelj nije imao vremena više se vraćati nazad i ići iz početka, mijenjati strategije poučavanja, mijenjati strategije učenja za tog učenika, jer je on morao dalje realizirati taj svoj nastavni proces i realizirati svoje sadržaje. Sad će učitelj cijelo vrijeme, imamo kurikulumski krug planiranja, učitelj planira ishod koji će realizirati i odmah uz taj ishod on planira i vrednovanje kojim će vidjeti kolika je usvojenost kod učenika tog znanja, da li su oni došli do realizacije tog ishoda, i to je njemu povratna informacija što on mora mijenjati u svom daljem učenju. I tijekom cijelog nastavnog procesa, tijekom nekoliko nastavnih sati dok on obrađuje i realizira taj ishod, on stalno vrednuje kontinuirano, i to je to formativno vrednovanje, vrednovanje za učenje i vrednovanje kao učenje. Tek na kraju, kad on vidi kroz različite metode, on definira različite metode tog vrednovanja, učenja za učenje, to je oblik vrednovanja za učenje. To je vrednovanje di se dobivaju povratne informacije koliko je učenik savladao gradiva, šta se realizirao, i koliko je povratna informacija učitelju što on mora mijenjati. A učenje kao, to jest vrednovanje kao učenje, to na neki način učeniku daje povratnu informaciju koliko je on određeno gradivo savladao, u smislu da se samo procjenjuje, da ga vršnjaci ocjenjuju i da na taj način postane odgovoran za svoje učenje i samo kontrolira učenje. Dakle, cijelo vrijeme se vrti taj krug i dođemo do refleksije i kažemo, aha, gle, tu i tu smo stali, trebamo još promijeniti strategiju, dakle, nije mi dobra ta strategija poučavanja, moram je mijenjati, ne odgovara mojim učenicima, jer u fokusu smo rekli učenici. Moramo djetetu, učeniku sugerirati, gle, ova ti metoda tvog samostalnog učenja ne odgovara tebi. Ajde, probat ćemo neku drugu metodu. Dakle, ide se skroz u krug dok se ne savladaju ti ishodi, dakle, dok svako dijete ne savladava to ishod. I na kraju onda ide sumativno vrednovanje koje završava ocjenu. Jer ovo formativno vrednovanje ne završava ocjenom. Ono služi za unapređenje učenja i poučavanja. Ja bih rekla, osoblju će biti teško, pogotovo onima koji se opiru promjenama. Da. A učenici će također morati malo više možda sudjelovati, sami sebe vrednovati, kriterije, da, paziti na druge učenike. Da. Znači, više koncentracije, ja bih rekla, sve nas čeka. Tako, učenici će biti, stavljamo ih u situaciju da procjenjuju svoje učenje, da sudjeluju aktivno u svom učenju, a učitelji se moraju jako, jako dobro pripremiti. I sad, s druge strane, nastavimo to administrativno trošenje vremena na administraciji maknuti. Dakle, nema nekakvog obrasca. Prije nam je bilo bitno da je dobro napisana priprema. Da je ta priprema ima svoju
ne znam, ciljeve, zadatke, uvodni dio, glavni dio, završni dio. Sedam priprema nije važno, ni obrazac. Može na jednom papiriću se učitelj napisati šta on želi taj sat raditi. Bitno je da se on dobro pripremi za taj sat. A ko će to kontrolirati? To sam se htjela isto reći na kontrolu. Pa naravno, tu je stručna služba škole, tu je ravnatelj. Jer nekako mi ravnatelji smo se malo tuđili, bar ja, uzeti to na sebi, da sam više se od nekakvog lidera, vođe u pedagošku smjeru pretvorila u menadžera. Ali to je uloga ravnatelja, jer uloga ravnatelja je da stvara kvalitetne uvjete za rad u svojoj školi. Ali ja sam po stručnoj struci pedagog. Meni je nastava i učenje, poučavanje ono poziv. Mm-hmm. I ja to jako volim raditi. A što se tiče te kontrole, naravno da postoje kolegijalna opažanja kad učitelji jedni drugima se idu na sate. Mm-hmm. I onda kažu, isto kao što vrednujemo učitelji i učenike, tako i stručna služba, odnosno ravnatelj, vrednuje učitelje, a vrednuje na taj način da mu ukaže što je dobro radio, a što bi eventualno trebao promijeniti. Pričam ovdje, s obzirom da nam je vrijeme razgovora isteklo, ali jedva čekam, moram priznati, da se ovo krene i da ponovno dođemo na teren i vidimo kako to zapravo izgleda iz prve ruke. I želim sreću svim ostalim školama koji sad ulaze, jer mi i dalje nastavljamo eksperiment u 2., 6. i 8. Mm-hmm. razredu, a frontalno ulazimo u 1., 5. i 7. kao i sve ostale škole, i mi, moji učitelji i ja, stojimo na raspolaganju svim našim kolegama u našoj županiji i spremni smo dijeliti svoja iskustva. Škola za život, dakle za nešto što još možda ni ne znamo, što našu djecu čeka. Ja vam želim puno uspjeha i vama i vašim učiteljima, i naravno bit ćete i dalje naša vanjska suradnica vezana uz školstvo. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Tamo nam je još ostalo toliko vremena da se malo zabavimo, ne zato što se dosad nismo zabavljali, već zato što slijedi rubrika Zabavno. Još mi usne mirišu na dunju, još mi lice miluje njen dar. Crne kose rasute po gunju i po svemu mjesečine brak. Obija me hoće da me snudi, da mi srce skida iz grudi. Zarobi ga, poigra se s njime, pa kad kuca zove njeno ime. Te je noći ponoć tri put tukla, tri put mjesec izlazio žut. Treća žica na tamburin pukla, pa se odbiju slavuje kljun. Opija me, srce skida iz grudi. Zarobi ga, poigra se s njime, pa kad kuca zove njeno ime. Klinjem
se u nju. Još je ruke potraže u snu. Još mi usne mirišu na dunju. I još je sa mnom kao da je tu. Recite mi tambure i ptice, tko joj ljubi plakano lice. Recite mi što mi jutro sprema. Srce stalo, odgovora nema. Srce stalo, odgovora ne. I tako uvijek mi je to nekako teško reći na kraju da smo došli do kraja. Ali došli smo do kraja još jedne emisije Lokalno. Vjerujem da ćete biti s nama i u četvrtak kad smo ponovno na rasporedu. Hvala vam na pažnji. Budite i dalje uz program Plave TV. Doviđenja.